Dobio sam ukor, nije ono školski predisključenje, niti je uključenje, nego prijateljski. Mom kapetanu. Ima jedna pjesma Kapetane moj, a ja ću ovako reći. Moj kapetan je i tvoj kapetan. A samo jedan kapetan spaja sve kapetane svijeta. Ali zato naš kapetan sa Bačica nije bilo koji kapetan. To je kapetan koji svojim kreativnim radom, stvaralaštvom, ljubavlju prema tehnici, osobito ljubavlju prema internetu, svojim kreativnim stvaralaštvom već dugi niz godina oplemenit će ovo čovječanstvo s porukom kapetane moj. I sad, kapetan moj je kapetan tvoj. Kapetan tvoj je i kapetan od onoga Kim Il-sunga koji hoće gradi bombu. Kapetan moj tvoj je kapetan od onoga Donalda Trump. Dona L.A. Dona žena. Trump true. Pa daj Donalde čovječe i ti Kim Il-sungu. Pa daj nađite se na brdu ukazanja u Međugorju. Finiš ide brzim trkom za mir. Amen, aleluja.